Emre, nakon pobjede nad ekipom Sarajeva već 4 dana kasnije očekuje se utakmica u kupu, gostovanje kod Slobode u Tuzi, kakva su očekivanja i kakva je atmosfera među igračima? Pa atmosfera odlična stvarno, kad imaš ovako dobre rezultate i dobre igre, među nama je stvarno atmosfera dobra i radna. Od početka priprema, mislim, prvog dana je stvarno sve super. A eto, kup, Ždrijeb nas nije baš pomazio, igramo protiv dobre ekipe, treći su na tablici, igraju kući, ali mi vjerujemo u sebe i idemo po prolaz, naravno. Igrao si dosta utakmica sa ekipom Slobode, nekako tradicija na strani Zrinjskog, u posljednjih 10 utakmica Zrinjski je pobjedio 9 puta, samo jedan podjela bodova. Pa je, pobjeđujemo, ali su uvijek to tvrde i teške utakmice. Stvarno, oni su taka ekipa, pogotovo sada, ono, ratnička, borbena, ne daje ti puno prostora, ali mi imamo onaj vjere u sebe i idemo gore po pobjedu, puni samopouzdanja. Puno je samopouzdanja, to je razlog i pogled na ljestvicu Premier lige Bosne i Hercegovine. Zrinjski na vodećoj poziciji sa 5 bodova više od ekipe Tuzla City. Pa jest, stvarno igramo super i to je jako lijepo vidjeti da smo prvi na tablici, ali to je sad najteže održati. Sad svi znaju da smo mi dobri, da smo pravi i sad protiv nas igraju iznad svojih mogućnosti, tako da moramo nastaviti raditi i biti ustrajni u tome i ponizni do kraja. Dobivate pohvale od drugih trenera, trenera drugih ekipa, naravno od igrača drugih ekipa, koliko je možda opasno sada se opustiti, živjeti na tim nekim lovorikama dobrih rezultata? Dobro, mi iskusni smo mi dosta, imamo dosta nas iskusni igrača u ekipi. Naravno, to sve godite, pohvale i trenera i igrača i navijači mogu biti u nekoj eufori, ali mi igrači i treneri ne smijemo.